sugrađani, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas ovdje u Malim Zdencima, u ovolikom broju. Ovaj broj obvezuje. Inače, eto, za one koje me ne poznaju, a mislim da je takvih malo u ovoj dvorani, ja sam Sebastian Svart, po zanimanju sam magistar politolog. Između ostalog, završio sam još Fundamental Business Academy, poduzetništvo u ekonomiji znanja i trenutno pohađam poslijediplomski specijalistički studij Lokalna demokracija i razvoj. Oženjen sam s suprugom Katicom i ako Bog da, sljedeći tjedan možda postanem i otac. Evo svima poziv za sipanje. Zašto smo se okupili ovdje? Zašto smo vas pozvali? Pozvali smo vas, moj tim i ja, da vam predstavimo našu viziju razvoja grada Grubišnog Polja. Nažalost, grada koji sve više tone i ne miče se sa mrtve točke već godinama. Zatočeno, ukoliko nam vi poklonite povjerenje. Na anketi koju smo proveli među građanima Grubišnog Polja, njih preko 400, uočili smo glavne probleme, a i sami smo ih znali. Glavni grad Grubišnog Polja je 80% ruralni grad, odnosno poljoprivredni grad. Mi imamo hrpu malih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koji sami su premali da bi opstali na tržištu, a posebno kad idemo u Europsku uniju. Zato ćemo osnovati poljoprivrednu zadrugu Agrobilogora, koja će u suradnji sa prerađivačima ugovarati poljoprivrednu proizvodnju i tako malim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima osigurati ono najvažnije, a to je tržište. Naši ljudi, naši poljoprivrednici, vi svi ovdje znate proizvesti, ali nažalost ne možete prodati, jer vas veliki pojedu, jer vas pojede uvozni lobi. To se ne smije dopustiti. Jedino rješenje je u zajedništvu da se svi mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva udruže u takvu jednu zadrugu koju smo dali naziv Agrobilogora i jednostavno da zajedno nastupamo i na tržištu i da vam bude jeftiniji repromaterijal. Ali o tome će vam nešto kasnije moj suradnik, kolega Jajić, objasniti nešto više. Ja ću vam sad reći samo ukratko, a moji suradnici će vam kasnije točku po točku detaljno obrazložiti. Da vidite da ono što pričamo je realno, da ima utemeljenja i da to nisu nekakve priče. Kad smo jedan razgovarali o programu, onda su nas pitali koliko ćete otvoriti novih radnih mjesta. Onda smo mi rekli ovako, nećemo obećati ni 100, ni 200, ni 300, ali obećat ćemo se da ćemo se maksimalno i 100% boriti za svako radno mjesto u Grubišnom Polju. To možemo obećati. Na koji način mislimo pokrenuti poduzetništvo u Grubišnom Polju? Napraviti poduzetnički inkubator u neiskorištenim gradskim prostorima koji će poduzetnicima, početnicima osigurati startne pozicije za nastup na tržište. U razgovoru sa ljudima, i sa mladim ljudima, i sa starije generacije, oni imaju super ideje, ali nemaju ko pratiti. Nemaju novaca. U tom cilju će se osnovati gradski ured za projektne investicije, koji će to sve podupirati. Jer gradska uprava mora biti servis građana, a ne svrha samoj sebi kao što je to sad. Jer vi sve plaćate. Zapamtite. Kad smo se dotakli manjinskog pitanja, došla nam je jedna dobra ideja, već provjerena u drugim sredinama, ne znam zašto ne u Grubišnom Polju. U Grubišnom Polju, naime, na području grada Grubišnog Polja, prema zadnjem popisu stanovništva ima 21 nacionalna manjina. Ulazimo u Europsku uniju, oni potiču multikulturalnost i došli smo do ideje izgradnje multikulturalnog centra za potrebe i nacionalnih manjina, ali naravno i svih građana Grubišnog Polja. Da oni imaju nekakav prostor za svoje vježbe, za svoj rad, a na kraju krajeva i da svi građani Grubišnog Polja imaju jedan dostojanstveni prostor
jer u Grubišnom polju osim vatrogasnog doma, nažalost, drugo ništa ne postoji. Dragi prijatelji, ono što sam stalno ponavljao, to je industrijska zona 2 i 3, u kojima, nažalost, obećanja najprije 120, sad po novom 150 radnih mjesta, ne znam po koji put, prema obećanjima tamo je trebalo raditi 500 ljudi mjesečno. Tamo jedino možda mravi rade u svojim gnijezdima i raste korom. Nemojmo imati iluziju da će poduzetnici sami dolaziti u Grubišno polje. Neće. Mi moramo ići kod poduzetnika. I moramo reći, nudimo vam to i to. Mi smo to već i napravili. Ja i kolega Javić. Mi smo to već napravili i vjerujte mi, ima nekoliko ozbiljnih zainteresiranih, jer kvadrat zemljišta je za hrvatske uvjete smiješno 2 kune. Naravno, mi smo rasprodali industrijsku zonu 2, ali nismo otvorili niti jedno jedino radno mjesto. To je nedopustivo. Sada bih molio svog suradnika, Tihomira Jajića, predsjednika izbornog stožera, da vam oko gospodarskog i poljoprivrednog plana sve detaljno objasni. A ja ću vam se još kasnije obratiti nakon svih sugovornika. Hvala lijepo.